Evo, u sjeni ove plinske afere mi smo ipak odlučili progovoriti o dva važna zakona koje su ovaj tjedan na temi Sabora, a to su Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama i Zakon o izbornim jedinicama. Iako će ova plinska afera proći, ovi zakoni, kada budu izglasani, bit će sigurno godinama ili možda i desetljećima na snazi i mogli bi eventualno prouzročiti možda i veću štetu nego sama ova afera koja je trenutno u jeku. Prvo ću reći nekoliko riječi o Zakonu o izbornim jedinicama. Dakle, što god, i prije svega ću se referirati na 8. izbornu jedinicu, dakle, što god HDZ napravio, kako god krojio izborne jedinice, uvjeren sam da ćemo mi sa našim koalicijskim partnerima imati 3 saborska mandata i da ćemo i dalje biti snažan i jak glas Istre u Saboru. Ono što je ovdje važno reći, dakle, kod 8. izborne jedinice, da brojke štimaju po pitanju onih kriterija koje je postavio Ustavni sud. Dakle, recimo da je snaga glasa, ako izuzmemo činjenicu da imamo puno veći popis birača nego što je popis stanovnika starijih od 18 godina. Dakle, brojke štimaju, ali nije to jedini kriterij po kojima treba sastavljati izborne jedinice. Dakle, nama je sasvim nelogično da se jedni Matulji, koji su i geografski Istra, miču iz 8. izborne jedinice. Dakle, pored brojčanog kriterija imamo kriterij geografski, imamo kriterij sociološki, imamo kriterij kulturološki, imamo kriterij, dakle, nekakav osjećaj pripadnosti svome kraju i saborski zastupnici moraju predstavljati svoje ljude u Saboru. Taj kriterij je ovakvim izbornim jedinicama narušen, nepotrebno, jer to sigurno se može postići, dakle, i drugčijim rezanjem tih izbornih jedinica da zadovoljavamo kriterije Ustavnog suda. Ja ću vas podsjetiti da smo mi dali naš prijedlog izbornih jedinica u travnju mjesecu, koji je isto bio baziran na 10 izbornih jedinica sa 14 zastupnika, upravo iz razloga što smo znali da će HDZ otići u jednu sitnu izmjenu izbornog zakona. Naš smo prijedlog dali kao prijelazni, s time da se nakon ovog izbornog ciklusa napravi zaista temeljita reforma svih izbornih propisa. U tom našem prijedlogu bilo je sve puno logičnije posloženo što se tiče 8. izborne jedinice. Dakle, bili su unutra i Matulji, bilo je unutra i Klana, bilo je unutra i Kastav, dakle, bilo je unutra i Viškovo. Dakle, neprihvatljivo je da se zbog dva čovjeka, jer u ovom slučaju se zaista radi o dva čovjeka, gospodinu Butkoviću i gospodinu Klariću, da se izbacuju jedni Matulji iz 8. izborne jedinice, a da se stavljaju Novi Vinodolski i Bakar unutra. Dakle, mi ćemo se desetljećima kasnije, dakle, ne sjećajući se zbog čega su Matulji i Bakar i Novi Vinodolski u 8. izbornoj jedinici, nositi sa tim nerealnim i nedobrim rješenjem. Mi smo podnijeli sigurno i naše amandmane, nadamo se da će kroz između prvog i drugog čitanja vlada prihvatiti, da to posloži puno logičnije nego što je posložila sada i da nemamo taj takozvani gerrymandering. Drugo, što se tiče Zakona o pomorskom dobru i o morskim lukama, podsjetit ću vas da je upravo IDS izašao sa inicijativom protiv bespravne gradnje, a vjerujte mi da je svaka gradnja i loše upravljanje na pomorskom dobru, na tom javnom općem dobru, puno, dva puta veće zlo nego ovo što se događa sa bespravnom gradnjom. Zato moramo biti jako oprezni što radimo i trebamo obratiti pažnju na sve što se događa vezano uz regulaciju toga na pomorskom dobru. Ja bih rekao da je postojeći zakon zaista loš koji regulira pomorsko dobro, a da je ovo rješenje koje je sada kao konačni prijedlog Zakona o pomorskom dobru i morskim lukama dao predlagač bolje od postojećeg zakona, pogotovo nakon što su se digle građanske inicijative, što su se digli građani, što se digla javnost, što su se digli mediji, što se digla i politička oporba i za čudo, dakle, za neobična situacija se dogodila da je vladajuća koalicija ipak prihvatila veliki dio tih primjedbi koje su vezane uz korištenje plaža. Mi smo u tom kontekstu, budući znamo da će sigurno zakon biti usvojen u petak na glasanju, odlučili se za konstruktivan pristup i dali smo neke svoje amandmane na postojeće predloženo rješenje. Imamo 23 amandmana koje možemo podijeliti u 3 skupine. Dakle, prva skupina se odnosi na
vraćanje odobrenja lučkim upravama da kratkoročno ili kad su u pitanju male vrijednosti daju u zakup prostor na području, na području pomorskog dobra. To je jednostavno životna potreba koju su iskazale same lučke uprave vezano uz razne manifestacije koje se odvijaju na, tim, na tom području vjenčanja ili što god već se na pomorskom dobru u našim turističkim gradovima odvija. Druga skupina je vezana uz dodatnu zaštitu uređenih plaža od pretjerane ili bespravne gradnje, dakle da se dodatno zaštiti i zabrani gradnja koja na, pojačana gradnja na pomorskom dobru. I treća skupina je da se omogući, dakle, da pomorski redari budu i oni, one osobe koje imaju završenu srednju školu, ne nužno četverogodišnju, jer znamo da je tržište rada tako kako, kako jeste. Dakle, i moramo omogućiti da te lučke uprave zaista i dobiju adekvatnu, adekvatnu kontrolu nad onime što im ovaj zakon predviđa. Ovaj zakon ima i nekih loših stvari, dakle, jednostavno previše toga se regulira nekakvim dodatnim uredbama ili se odgađa stupanje na snagu. Ne vidim razlog zašto bi se odgodilo za 2 godine osnivanje javne ustanove koja će, koja će voditi računa o javnome dobru. Nemamo riješeno što je to javno dobro, trebali smo na kraju krajeva dati nekakav rok u kojem će se barem one plaže koje idu u koncesiju morati katastarski evidentirati. Dakle, sad je to ostavljeno jednostavno na volju jedinicama lokalne samouprave ili Republici Hrvatskoj. Dakle, tu je trebalo dati jasan rok. Dakle, sve u svemu, ovo rješenje je bolje od postojećega rješenja, ali mislim da je to samo jedna od iteracija u traženju tog balansa između javnog dobra i gospodarskog interesa koji slijedi iz korištenja javnog dobra. Evo, toliko što se tiče ovih zakona koje su danas, ovaj tjedan tema.